donosimo pozadinu priče oko iseljenja Dubrovačkog simfonijskog orkestra iz crkve Svetog Spasa. Za Dubrovačku televiziju o cijeloj situaciji očitovali se iz Dubrovačke biskupije. Grad Dubrovnik u posljednjih 6,5 godina ostao bez više od 4 milijuna eura zbog izgubljenih sporova. Gradonačelnik Mato Franković ističe kako ne može kriviti bivše gradonačelnike za ovakvu situaciju, dok pojedini gradski vijećnici drukčije razmišljaju. Predsjednica Dubrovačkih umirovljenika Olga Murati traži da se promijeni smjer prometovanja linije 3A kako bi se olakšalo osobama starije životne dobi, reagirali iz Libertasa. Raste broj slučajeva mononukleoze u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Dobar večer, cijenjeni gledatelji u Dnevniku. Odjeknula je u javnosti informacija kako se vrata crkve Svetog Spasa zatvaraju za glazbenike Dubrovačkog simfonijskog orkestra, te kako se otvara prostor za one koji će dati više novca. Kontaktirali smo Dubrovačku biskupiju koja je nadležna za ugovore o zakupu crkve, ali i članove orkestra koji poručuju kako nije sve tako crno kako se u početku predstavljalo. Nemalo je dubrovačka javnost ostala šokirana nakon što je isplivala informacija kako dubrovački glazbenici koji su tijekom ljeta nastupali u crkvi Svetog Spasa moraju iseliti. Dopis im je, kako doznajemo, članova kvarteta došao krajem listopada. Riječ je o obavijesti iz Dubrovačke biskupije koja je tražila povrat ključeva i to, kako doznajemo, od svih zakupaca. Prema riječima glazbenika iz Dubrovačkog udaškog orkestra, ranije ovog tjedna održan je sastanak sa predstavnicima Dubrovačke biskupije. Dogovoreno je da ipak ne mora iznositi stvari, odnosno klavir, te da iako moraju vratiti ključeve, prostor crkve mogu po potrebi koristiti za probe. Glazbenici su nam poručili kako nastavak pregovora o mogućem obnavljanju, to jest potpisu novog ugovora, očekuju nakon feste Svetog Vlaha. Njihova sezona nastupa svakako traje od travnja do studenog, stoga im obavijest o povratku ključeva nije pomela planove. Ranije ove godine bilo je govora o Imperial Chamber Orchestra of Dubrovnik. Naime, članovima Dubrovačkog simfonijskog orkestra bilo je sporno što se iz tog orkestra predstavljaju kao dubrovački, a to nisu. Dio problematike ležao je i u repertuaru koji je bitno drugačiji od dubrovačkih simfoničara. Cijela priča oko Imperial Chamber Orchestra u Dubrovnik dobila je svojevrstan epilog u lipnju kada je policija na ilegalnom radu u Dubrovniku zatekla njihovih dvoje članova. A osim glazbenika, policija je u ilegalnim postupanjima zatekla i vlasnicu tvrtke koja je organizirala te koncerte, inače njemačku državljanku. Unatoč spomenutim događajima, Imperial je nastavio muzicirati u Dubrovniku, no na drugim lokacijama poput Dominikanskog samostana, a navodno su i oni zainteresirani za novi ugovor od sljedeće godine za koncerte u Svetog Spasa. Pregovore s glazbenicima vodi rektor Dubrovačke biskupije Ivica Pervan. Kad je dolazilo do sukoba u svibnju, za medije je izjavio kako je Imperialu dostupna crkva 4 dana u tjednu, a kvartetu 3 dana koja su sami izabrali. Iz biskupije su se i danas očitovali o kraju ugovora s glazbenicima. Crkva Svetog Spasa tijekom godine koristi se povremeno za potrebe bogoslužja, osobito na svetkovinu za Šašća Gospodinova i na obljetnicu Velike Trešnje, a također se koristi za molitvene, pastoralne i kulturne događaje. Slijedom toga, ove sezone su u crkvi nastupale dvije skupine glazbenika koje su izvodile koncerte. Uvjeti nastupa za ovu sezonu bili su definirani ugovorima koji su istekli 31. listopada 2023. godine. O tome su obaviješteni glazbenici, te su prema dogovoru zamoljeni da iz crkve iznesu osobne stvari, jer u zimskim mjesecima nema nastupa. Budući oblici suradnje u svezi s korištenjem crkve Svetog Spasa dogovarat će se u narednom periodu, a želja nam je da korištenje crkve Svetog Spasa ostane i dalje na duhovnu dobrobit vjernika i svih posjetitelja. Nastavak ove priče očekuje se u veljači sljedeće godine, a tad bi se trebalo znati i hoće li članovi Dubrovačkog simfonijskog orkestra nastaviti svirati u crkvi Svetog Spasa ili će svoje muziciranje nastaviti negdje drugo. 4,5 milijuna eura. Toliko je u posljednjih 6,5 godina grad platio izgubljenih sudskih sporova. Gradonačelnik Mato Franković ističe kako problema nema, jer je riječ o sporovima oko deposediranih zemljišta koje očekivano redom gube. No pojedini gradski vijećnici pak ne dijele isto mišljenje.
Da financijska slika grada nije idealna, priča je koja se otvara iz mjeseca u mjesec, pa tako i iz sjednice u sjednicu gradskog vijeća. Tako se nedavno aktualiziralo pitanje koliko je grad Dubrovnik novca izgubio samo od izgubljenih sudskih sporova za deposedirana zemljišta. Gradonačelnik Mato Franković otkriva kako su, unatoč činjenici da se ovakvi sporovi redom gube, ipak pristigle dvije neočekivane presude. Pristigle su prije par dana dva pravomoćna rješenja. Jedno je 3,7 miliona, drugo je 4,8 miliona kuna. To je nešto što nismo planirali kao trošak, a došlo je. Kada uzmemo evo ovih 6,5 godina mandata, to je gotovo 4,5 miliona eura do sada. Naime, riječ je o zemljištima koja su nekada po tadašnjim odlukama oduzeta pojedinim osobama, te na njima izgrađena određena infrastruktura. Vi imate, vi znate, i naš dom na lokaciji gdje je izrađen, jedan dio mislim da je bio Zlatnog potoka i tako cijeli niz lokacija ima, Sveti Jakov, dakle i tu, mi to redom gubimo. Kaže Franković kako je riječ o još 40 do 50 milijuna eura ukoliko bi se izgubili svi preostali sporovi, no vijećnici pak barataju drukčijim informacijama. To je veliki udar na proračun jer tu praktički nemaš izbora nego moraš platiti prema informacijama kojima ja raspolažem. Ovo je tek prvi dio, manji iznos takvih presuda koje bi potencijalno mogle zadesiti grad. Takvih presuda ima u visini od oko 100 milijuna kuna. U biti nisu to krediti, nego imamo zatezne kamate, tako da će biti toga još. Uvijek postoji proračun stavka u kojoj se novac ostavlja sa strane za bilo kakve pravne potrebe, ali očito će ta stavka morati biti dosta podebljana. Procesi su to koji traju godinama, pa s vremena na vrijeme u gradsku ladicu pristigne nova tužba. Prvo, mislim da je loša praksa da grad po defaultu svjesno pokreće sporove koje će izgubiti, za koje je svjesna da će izgubiti, time gubimo dodatne novce na zatezne kamate, umjesto da u nekim slučajima gdje je to izvjesno ipak idemo u postupak nagodbe i da se takve stvari rješavaju pred gradskim vijećem. Sve je previše ono što se plaća naravno iz proračuna, zato što proračun punimo svi mi skupa. Znači, to je naš novac, nije to novac koji je pao s nebesa, što uvijek spominjem. Ali isto također sam čula da se uvijek vadi, nije to za vrijeme ove vlasti, ništa to nije u ovih 7 godina, nego prije tuđa vlast ili čak neki njihovi gradonačelnici, znači iz redova HDZ-a koji su danas u Briselu. E sad, s obzirom da su to kazne, ja nisam vidjela da je itko od njih odgovoran. Gradonačelnik pak ističe kako ne može kriviti bivše gradonačelnike za ovakvu situaciju, jer su ovo godine u kojima sudski procesi u cijeloj Republici Hrvatskoj dolaze pred svoj kraj za nešto što je oduzeto u vrijeme Jugoslavije. No, vrijeme uvijek učini svoje. Troškovi vremenom samo rastu. Grad se tuži do kraja. Na presude mogu stići i žalbe, stižu i kamate, a mogućnost da grad u konačnici izvuče deblji kraj ostaje vrlo velika. Čelnica Dubrovačkih umirovljenika Olga Muraci traži da se promijeni smjer prometovanja Libertasove linije 3A, a sve kako bi bilo lakše osobama starije životne dobi. Iz Libertasa su se očitovali, a kako sad stvari stoje, prijedlog neće biti uvažen. Čelnica Dubrovačkog HSU-a Olga Murati uputila je prijedlog javnom gradskom prijevozniku Libertas vezano za prometovanje autobusne linije 3A. Predložila je da spomenuta linija koja prolazi Ilinom Glavicom produži ulicom Andrije Hebranga prema Gružu. Oko ovog prijedloga očitovali su se iz javnog gradskog prijevoza Libertas. Temeljni preduvjet uvođenja autobusne linije na koju se gospođa Murati referira tom trasom prometovanja ulicom Andrije Hebranga u smjeru istog zapad, znači od Iline Glavice prema kolodvoru, su zapravo propisno ocrtana autobusna stajališta uzduž same trase. Libertas i nadležni upravni odjel grada koji je zadužen za promet su imali inicijativu i razmatrali mogućnost uvođenja prometovanja tim pravcom, ali policijska uprava Dubrovačko-neretvanska u tome trenutku je uskratila izdavanje prometne suglasnosti zbog nedovoljne širine kolnika na pojedinim mjestima. Grljević ističe i kako je ocijenjeno da bi na određenim kritičnim točkama bilo problematično mimoilaženje dvaju autobusa. Kada bi se susreli recimo onaj koji ide iz smjera kolodvora i onaj koji ide iz smjera Iline Glavice prema kolodvoru. Ako bi se ostvarile ove stvari koje smo već ranije naveli, realizacija prometovanja bi se mogla uvesti na način na kako se navodi u prijedlogu same gospođe Murati. Mi još jednom aktualizirati ovo pitanje pred nadležnim institucijama, te ćemo svu zainteresiranu javnost obavijestiti o ishodu same inicijative.
Murat je u svom priopćenju istaknula i kako u ulici Andrije Hebranga, kao i prilaznim ulicama Siline Glavice i Konala živi puno osoba starije životne dobi. Oni, istaknula je Murat, nemaju mogućnost prometne povezanosti u smjeru suprotnom od onog kojim se prometuje na liniji broj 8. I po tome pitanju opet se moramo vratiti na onaj preduvjet stanica i zapravo suglasnost policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Znači, Libertas bez ostvarena ta dva preduvjeta ne može tu trasu uvesti na taj način. Krljević za kraj ističe kako će o svemu javnost biti više obavještena naknadno, budući da još traje testiranje trase autobusa 3A. Više od 550 represivnih mjera poduzeto je u proteklom tjednu prema osobama, počiniteljima prekršaja koji su najčešći uzročnici težih prometnih nesreća, takozvane 4 ubojice u prometu. Iz policije apeliraju vozačima na pojačan oprez zbog vlastite sigurnosti, ali i sigurnosti ostalih sudionika u prometu, te podsjećaju na drakonske kazne. Buran protekli tjedan na dubrovačkim prometnicama. Na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 7 prometnih nesreća sa ozlijeđenim osobama, u kojima su 2 osobe teže, a 9 ih je lakše ozlijeđeno, dok je s materijalnom štetom zabilježeno također 7 prometnih nesreća. Iz policije naglašavaju važnost provođenja preventivnih mjera. Ipak ono na što mi pokušavamo najviše utjecati, pa tamo ste nam ostvari najveći suradnici, upravo vi mediji, to je doprijeti do svijesti vozača da onog trenutka kada sjednu u svoje vozilo ili na svoj motor budu svjesni mogućih opasnosti i da u stvari poštivanjem prometnih propisa mogu zaista sačuvati ne samo svoj vlastiti život, nego i živote drugih sudionika u prometu. No, zbog neodgovornih pojedinaca koji osim svojeg ugrožavaju i tuđe živote, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 554 represivne mjere. Najveći broj tih poduzetih mjera se odnosi na one takozvane 4 ubojice prometu, odnosno one prometne prekršaje koje prema našem iskustvu dovode do najtežih stradavanja. Prema policijskom iskustvu, prekoračenje dopuštene brzine kretanja ono je što uzrokuje najteža stradavanja u prometu. U proteklom tjednu poduzeli smo 171 takvu mjeru, međutim, jeli, ja ne bih zanemarila ovdje ni vožnju pod utjecajem alkohola, unatoč svim mjerama, velikim, dakle, drakonskim novčanim kaznama, i dalje postoje osobe koje voze u alkoholiziranom stanju. Pa je tako u proteklom tjednu 16 osoba prekršajno sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju. Najveća koncentracija alkohola od 2,39 grama po kilogramu izmjerena je 48-godišnjaku koji je u večernjim satima u Čivači zaustavljen tijekom redovne prometne kontrole. Kod određivanja novčane kazne kojom će osoba biti sankcionirana, to je u stvari diskrecijska odluka suda. Ovisno o koji je stupanj alkoholiziranosti, dakle, prema tome onda se i povećava sa većim stupnjem alkoholiziranosti, povećava se i novčana kazna. Taj vozač kažnjen je novčanom kaznom od 1320 eura, ali osim toga određena mu je i tromjesečna zabrana upravljanja vozilima B kategorije. Iz policije posebice apeliraju na nepropisnu uporabu mobitela tijekom vožnje, uz naglasak na pisanje i čitanje poruka tijekom vožnje kao izrazito opasan čin. Zbog takvih je mjera sankcionirana 31 osoba. Raste i broj oboljelih od mononukleoze ili, kako je često zovu, bolesti poljupca na području Dubrovačko-neretvanske županije. Ove je godine zahvatila nešto veći broj građana. U Hrvatskoj je ove godine zabilježen veći porast oboljelih od mononukleoze. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, do sada je zabilježeno 1030 slučajeva, dok je lani bilo prijavljeno njih 515. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji također se bilježi povećanje broja oboljelih. Radi se to, znači, lani je bilo u cijelu godinu 25, a ove godine ih ima do kraja 10. 52. Lakić objašnjava zbog čega je ove godine došlo do povećanja broja oboljelih. Imamo više, kada naravno gledamo usporedbe sa proteklih par godina, ovih COVID godina, imamo dosta povećanja, ali kad gledamo one godine prije COVID-a, nije to neka posebna godina. Ali kaže, to je zbog COVID mjera koje su, naravno, osim COVID-a, liječile i
širenje ovih drugih bolesti koje se prenose kapljičnim putem, odnosno koje se prenose slinom u ovom slučaju kao što je ova mononukleoza. Od mononukleoze najčešće oboljevaju mlađi, ali i manja djeca. Znači širi slinom, ona se zove se kao bolest poljupca, to je najkarakterističniji način prijenosa. Poljupcem u biti se širi slinom tako da se može širi, ne znam, igračkama koje su jedno dijete stavi u usta pa onda drugo stavi pa se na taj način isto može proširiti. A neki od simptoma kako prepoznati zarazu mononukleozom su povišena tjelesna temperatura, upala ždrijela, povećani limfni čvorovi, povećanje jetre i slezene, kao i umor. A nema neko specifično liječenje, uglavnom je ono potporno liječenje i najčešće ne zahtjeva liječenje, ali nego nekakva pošteda bude zbog povećane slezene i pošteda što se tiče nekakve fizičke aktivnosti i to je to. A može ona trajati i tjednima, pa čak i mjesecima, zavisi je li kako, koji simptomi. Ne znam, povećana slezena može trajati nešto duže, ali evo, neki simptomi, ove temperature i to može trajati 1-2 i tako. Znakovi ove bolesti javljaju se od 4 do 6 tjedana od ulaska virusa u organizam. Osobi koja se zarazi ovim virusom preporučuje se jesti što više voća i povrća, orašaste plodove. Preporučuje se smanjiti unos masnoća u hrani, jer to može dodatno opteretiti jetru koja je već blago upaljena. U nastavku o komunalnim temama, a izdvajamo i bogate sportske minute. Popravljen veliki kvar u općini Konavle. Nakon nekoliko dana mraka, Cavtat ponovno ima javnu rasvjetu. Meteorolozi za sutra najavljuju razvedravanje u većini krajeva. U nastavku donosimo detaljnu vremensku prognozu. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju Točka gledišta s Marijom Njavro. U sklopu projekta aglomeracije danas su počeli radovi na potezu od Gruža do Batale. Iz vodovoda najavljuju kako će dolaziti do povremenih izljeva otpadnih voda. Provjerili smo o čemu je riječ. Evo detalja. Danas su započeli radovi na sanaciji gravitacijskog kolektora odvodnje na području od Gruške place do Batale. Riječ je o nastavku radova na projektu aglomeracije Dubrovnik, točnije na tenderu 2.1 koji se odnosi na rekonstrukciju i sanaciju sustava odvodnje grada Dubrovnika. U ovom slučaju nastavljamo ono što smo već radili na Gruškoj obali, sad samo idemo više tamo prema Bataliji i cilj nam je u iduća dva tjedna dovršiti sve radove do crpne stanice Batala. Uslijed spomenutih aktivnosti dolazit će do povremenih izljeva otpadnih voda na sustavu javne odvodnje na predjelu Gruške luke. Radove je nemoguće raditi bez zaustavljanja crpnih stanica zato što je riječ o sanaciji samih cjevovoda. Dakle, da bi to uspjeli morali smo prvo očistiti što smo napravili u prvom valu. Sada da bi uspjeli sanirati sami cjevovod kojeg saniramo iznutra CIP metodom, dakle onim postavljanjem onog lajnera kao što smo već radili na ulici Iva Vojnovića i dijelu drugih ulica u Dubrovniku, znači moramo zaustaviti radove crpnih stanica tako da možemo u cijev unutra, tako reći, upuhat novu cijev koja će onda evo dugoročno riješiti problem odvodnje na tom dijelu grada. Izjevi će se događati, neće biti lijep prizor, no Matić napominje kako se drugačije ne može provesti planirana sanacija. Nada se kako će sve biti gotovo u što kraćem roku. U dogovoru s izvođačem nekakav je plan u iduće otprilike dva tjedna dovršiti sve radove do crpne stanice Batala, dakle ovo što smo sad najavili. Moguće je da zbog vremenskih neprilika dođe do nekakvog malog pokretanja, ali isto tako je moguće da uspijemo nešto prije. Mi ćemo u svakom slučaju se truditi što ranije to završiti. Iz vodovoda se unaprijed ispričavaju građanima zbog prelijevanja uslijed radova, te napominju kako su tijekom turističke sezone odustali od takvih radova kako bi što manje ometali život u gradu, ali i posjetitelje. Konačno je otklonjen veliki kvar u Konavlima, zbog čega u većem dijelu Cavtata danima nije bilo javne rasvjete. Podsjetimo, do prekida je došlo uslijed izvođenja radova na postavljanju optičke infrastrukture. Konavoski pročelnik Miljenko Mikulić otkrio je više informacija. Došla je javna rasvjeta tijekom jučerašnjega dana na cijelo navedeno područje. Nakon što nam je HEP pružio uslugu ispitnog vozila i u suradnji s njima lociranje kvar, nakon čega se pristupilo sanaciji, evo, napokon smo navedeni problem uspjeli riješiti. Koliko je sve koštalo?
Ne možemo još točno govoriti o ukupnim troškovima. Kad saberemo sve troškove, mogu vam odgovoriti na to pitanje, sada u ovom trenutku ne znamo. Nekakvih 7 do 10 dana na pojedinim dijelovima nismo imali javne rasvjete u funkciji. A sada idemo na sport. Poštovani gledatelji, dobran večer. Igrač košarkaškog kluba Dubrovnik Filip Vujčić gostovao je u sportskoj emisiji Time Out povodom novog uspjeha u Premier ligi, ali i svog pojedinačnog priznanja. Naime, Dubrovnik je ostvario četvrtu pobjedu, slavivši u Zagrebu protiv košarkaškog kluba Dubrava, a Vujčić je par dana uoči gostovanja proglašen najboljim igračem Premier lige za mjesec listopad. Jedno ovako priznanje mi više nego puno znači. Kad sam dobio poziv da sam to za ovaj prvi mjesec ove sezone, ja, bilo mi čak malo i nerealno, pošto... Koliko klubova, koliko igrača? Puno je 12 klubova, po koliko roster ima, i puno je to igrača. I pa, evo, rekao bi za sebe, i zadnjih par godina igram u niži rang od Premier lige. Kad sam bio u Zadru, bile su neke minijarne minutaže, pa to ne bi ni rekao da je bilo neko iskustvo igranja Premier lige. Tako da u ovoj prvoj sezoni, ja bih rekao, s nekom bitnijom ulogom u Premier lige, nisam znao što očekivati. Ovo mi je stvarno jedan pokazatelj, sebi sam dokazao kako mogu. Zadovoljit se neću, sad sam još iskreno i gladniji za radom, diću rad još na veću razinu i svoju igru, pokušati dići na veću razinu kako bi ostvarili, ne ja, nego kao klub, bolje ovoga rezultate. To mi je najbitnije. Nakon što smo, ja sam cijeli život ovdje izgradio sam u Dubrovniku i vratili smo u klub u Premier ligu i stvarno mi ne bi bilo ništa draže nego da dignemo klub na jednu visoku razinu. Nakon što je u Dubrovniku održan posljednji treći turnir sportske lige za djecu s teškoćama u razvoju, u sportskoj emisiji Time Out Miho Katičić, zamjenik pročelnika upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, otkrio je kako će uskoro u program uključiti se i djeca s Down sindromom. Evo, mogu se tu i pohvaliti, zahvaliti da su iz turističke zajednice prihvatili moju ideju da tombola, da humanitarni prihod sa tombole Svetog Vlaha, to je bio popriličan iznos, rekordni kažu u turističkoj zajednici, bude za Special Power ligu, ali da naši, u biti to još nije bio tim, iskreno rečeno, nego to su bile mame, tate i oni koji su se javili na anketu koju je provela naša draga suradnica Dženita Lazarević. I onda su oni pošli u Rovinj vidjeti kako je to, što je to ta Special Power liga. I pripremali se od tad do neki dan i na 20. susretima Special Power lige, eto, ponosno nastupio i takozvani Gošk Dubrovnik Special Power Team. To veselje njihovo, oni su nastupili zajedno s Hajdukom jer još nisu bili dovoljno spremni. Međutim, spomenuli ste krasnog čovjeka kojeg smo angažirali za koordinatora svih ovih sportskih aktivnosti, Elvisa Agovića, koji je bio naravno s nama u Gospinu polju. I evo, danas smo se dogovorili da se u ovaj projekt, odnosno u tim, uključe i djeca sa Downovim sindromom, jer smo primijetili i to je nekako i iskustvo da su, recimo, Hajduk je 90% našeg Hajduka i Splita su djeca sa Downovim sindromom i dosta je te djece inače po drugim klubovima, tako da ćemo svakako uključiti, proširiti i ta priča ide dalje. A dubrovačke odbojkašice jedine su bez greške u prvoj ligi. U 6 utakmica imaju identičan broj pobjeda, a posljednji uspjeh ostvarile su u derbiju protiv ekipe Drenove, kojoj nisu dopustile u 3 seta da osvoje više od 21 poena. Ako je suditi po dosadašnjem učinku, iako je još rano o tome raspravljati, Dubrovnik bi uskoro mogao dobiti novog člana Superlige. Dubrovnik i Drenova su u derbi 6. kola prve lige ušle kao neporažene ekipe. Međutim, igračice trenera Leonarda Barića slavile su 3-0. Bilo je 25-14, 25-21 i 25-20. Nije loše, kako bi se reklo.
zaredale su te pobjede. Svjesni smo da smo sad došli u jednu situaciju gdje nema nazad. Jednostavno moramo prihvatiti tu činjenicu da smo sada pokazali, markirali da smo mi ti jedni od tih favorita koji želimo biti prvi. I to nam je samo poticaj da još više radimo i da to opravdamo na parketu. Zanimljiv je nastavak natjecanja za dubrovačke odbojkašice. Prvo će u goste ekipi Varaždina ovaj vikend, dok će sljedeću nedjelju igrati kup protiv ekipe Marina Kaštela. Pa je, imamo sada tu utakmicu sa Varaždinom ovu subotu, no međutim nakon toga idući vikend, iduću nedjelju 19.11. igramo kup utakmicu gdje se ja osobno nadam da ako publika nas, ako osjetimo taj zagrljaj naše publike, da bi mogli dobro odigrati. Dubrovnik je trenutačno na 6-0 u prvoj ligi. Želja svih, kako ističe trener, je ostati na prvom mjestu. Na pitanje jesu li igračice opravdale sva njegova očekivanja, spremno odgovara. Pa jesu, to nam je bio cilj. Znate šta, usporedom moraš ganjati rezultat, a u isto vrijeme moraš voditi račun o tome da ove mlađe klinke pod navodnicima napreduju, jer automatski njihov napredak garantira i bolji trening, i tako da je to sve vezano. Došli smo do jedne točke, u biti smo sretni jer vidimo da smo na dobrom putu i to je cilj cijele ove sezone. Dubrovnik je u prvoj ligi prvi iz 12 bodova, dok su na dnu ljestvice Zagreb i Zadar, koji još uvijek čekaju na prvu pobjedu. Toliko od sporta, poštovani gledatelji. Više sportskih vijesti možete čitati na dubrovačkiportal.hr. Do sutra. Lijep pozdrav. Meteorolozi od sutra najavljuju razvedravanje. Donosimo detaljnu vremensku prognozu. Postupno razvedravanje u većini krajeva, poslije podne prevladavajuće sunčano, uglavnom još u noći i ujutro ponegdje kiša, osobito na jugu zemlje, gdje je moguća i grmljavina. Ujutro u unutrašnjosti lokalno moguća magla, vjetar slab, ponegdje i umjeren sjeverni, sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni, na Jadranu umjeren sjeverozapadnjak prema otvorenom moru s jakim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu i sjevernom Jadranu većinom između 5 i 10, uz dalmatinsku obalu od 14 do 18 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna od 14 do 19 Celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. I na krajnjem jugu Hrvatske vrlo nestabilno, s puno oblaka te čestu kišu pa i grmljavinu, a lokalno i poneki izraženiji obilan pljusak uz umjereno do jako jugo, morat će biti umjereno valovito. Jutarnja temperatura zraka od 13 Celzijevih stupnjeva, unutrašnjosti do 18 na otocima, a dnevna oko 20 Celzijevih stupnjeva. Jutro u Dubrovniku nestabilno, uz kišu i sjeverozapadni vjetar, temperatura zraka ona jutarnja oko 14 Celzijevih stupnjeva, poslije podne smirivanje vremena, tiho bez vjetra, a temperatura do 17 Celzijevih stupnjeva, noć oblačna uz ponovnu kišu i sjeverozapadni vjetar, najniža temperatura zraka do 12 Celzijevih stupnjeva. Petkom stiže nova promjena, s njom u predjelima duž Jadrana i obilnija kiša. Pritom će temperatura zraka biti malo niža nego prošlih dana, bliža prosječnoj za početak studenog. Uz postupnu stabilizaciju atmosferskih uvjeta, biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje bit će razmjerno povoljne. Nakon mjestimične jutarnje magle, koja može kratkotrajno nepovoljno utjecati na kronične bolesnike u unutrašnjosti zemlje, uz postupno razvjedravanje i tijekom dana prevladavajuće sunčano vrijeme, ni meteoropati niti kronični bolesnici ne bi trebali osjećati poteškoće uzrokovane vremenom. U nastavku našeg programa slijedi emisija Točka gledišta s Marijom Njavro. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak večeri uz naš program.